sindikat zaposlenika u zdravstvu Hrvatske. Evo, ponosan sam da smo uspjeli uopće vas ovoliko skupiti ovdje i da su zapravo velike sindikalne snage se udružile i zapravo ovdje su svi predstavnici radničkih vijeća domova zdravlja koji su zapravo dugotrajni djelatnici u ovom sustavu. Sustav je nažalost doveden na marginu i na rub zdravstvenog sustava i ono što je najveći problem je taj zapravo uzročno-posljedično što će se dogoditi, to je da će zaposlenici koji su mladi ljudi, mladi liječnici, mlade medicinske sestre će nažalost otići iz ovog sustava jer u ovom sustavu od 900.000 osiguranika morate biti svjesni da je tu puno više osiguranika od toga, jer morate shvatiti da i studenti gravitiraju u gradu Zagrebu, da su to isto prijavljeni ljudi koji žive u susjednim županijama, znači broj se nemilice povećava, imamo jako puno mladih liječnika, ali u ovakvom sustavu u kojem neće znati gdje će pripadati, nažalost, mi svi ovdje prisutni, i vi s ove strane, mi s ove kao pacijenti i građani grada Zagreba, nažalost, nećemo dobro proći. 136 ustanova. Ja bih volio vidjeti tko će to uspjeti iskoordinirati taj sustav. Ja mislim da je to jedno moguće sa nekakvom AI inteligencijom, ako i ona to može u ostalom ovoga iskoordinirati. I veliki su problemi i u primarnoj zdravstvenoj zaštiti kao obiteljskoj i kao specijalistici, a zapravo svi se kunimo da je to nekakav čuvar ulaza i da bi mi svi zapravo tu i trebali krenuti sa nekakvim početkom zdravstvenog liječenja i zdravstvenog sustava. Evo, molim vas i apeliramo još jedan put da se taj i na ministarstvo prvenstveno, da se vrati taj stavak 3 famoznog članka 102, da se grad Zagreb izuzme iz tog zakona i da ovoga bude, ostane po 3 doma zdravlja, jer morate biti svjesni da svaka, više od 250.000 ljudi zapravo, svaki dom zdravlja ima osiguranika, a to je veći broj nego bilo koje županije u Hrvatskoj. Evo, hvala vam.